Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima Mreže TV Split. U Hrvatskoj je zabilježeno 1896 novih slučajeva zaraze koronavirusom u posljednja 24 sata, a umrle su 44 osobe, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Na bolničkom liječenju je 2264 pacijenta, a 209 ih je na respiratoru. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 6985. U samoizolaciji je trenutno 18258 građana. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1102 obrađena testa, danas je 306 novo oboljelih osoba s područja Splitsko-dalmatinske županije pozitivno na COVID-infekciju, najviše ih je u Splitu 98. Od ukupnog broja novo oboljelih, 161 osoba je kontakt prethodno zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 1833 osobe nalaze se u samoizolaciji, na bolničkom liječenju je 132 COVID pozitivnih pacijenata u KBC-u Split, od kojih se dvoje nalazi na respiratoru. Prema izvješću KBC-a Splitu, u protekla 24 sata preminule su dvije muške osobe u starosti od 85 i 87 godina. Osobe su s brojne komorbiditete bile pozitivne i na COVID infekciju. Premali broj pacijenata koji se želi cijepiti protiv COVID-a uznemirio je zdravstvene djelatnike. Ipak, postalo je jasno kako se s pacijentima slabo komuniciralo o ovoj temi, te je njihov strah dijelom opravdan. Ujedno se i postavlja pitanje da li su u ovom slučaju prava nekih pacijenata poput pomoraca ugrožena, jer oni imaju težak izbor, zadržati posao ili se ne cijepiti. Dolazak cjepiva protiv COVID-a te mali odaziv pacijenata zainteresiranih za cijepljenje jasan su pokazatelj da su stožer, resorno ministarstvo i zdravstveni djelatnici potrebu za procjepljivanjem jako loše iskomunicirali s građanima. S tim se slažu i udruzi za promicanje prava pacijenata. Pa definitivno ono što se događa je da imamo problem sa povjerenjem u dolazak cjepiva, u sam postupak cijepljenja. Građani nisu dovoljno educirani niti o strategijama, načinu cijepljenja, niti imaju informacije o samom cjepivu, niko ih o tome ne uči i to je ono što predstavlja jedan problem povjerenja između liječnika i pacijenata. Ono što smo apelirali od početka da bude jasna, transparentna strategija od samog načina uvoza cjepiva do same primjene, protokoli kako i na koji način će se primjenjivati. Mi smo samo dobili javnosti informaciju koja skupina pacijenata, odnosno građana, će biti prioritet za cijepljenje i naravno da su to ugroženi bolesnici, stari korisnici doma i naravno da to u tome nema ništa sporno. Međutim, daljnja distribucija, pozivi pacijentima, na koji način će oni dobiti cjepivo, kojom brzinom će to biti i zašto bi se odazvali. Jedna motivacija u ljudima da im se osigura jedan način povjerenja, sigurnosti za samu primjenu, to jednostavno nije bilo izvedivo. Građani još uvijek nemaju sve potrebne informacije, a one koje imaju dobivaju preko društvenih mreža, što priznati ćete, nije relevantno mjesto za ovakve rasprave. I vrlo je važno ljude pozvati na način, osigurati im, dati im sve potrebne informacije i da oni znaju onda da to cjepivo zapravo njima ide u korist i da cijela ova kampanja zapravo korist građana, korist pacijenata. Međutim, ne smiju se ograničavati nikakva putovanja, destinacije gdje moraju ići, što moraju obavljati, jer je to ograničavanje ljudskih prava i to apsolutno ne može se dogoditi. Svaki građanin ima pravo, pošto je to cjepivo izbora, znači nije obavezno, ne smijemo se ograničiti ništa. Onda bi bilo pametnije da stave odluku da je cjepivo obavezno, pa da onda nemaju pacijenti dileme i građani zapravo što treba učiniti, ako znamo da je toliko važno, da je izazvalo svjetsku krizu i da se ne može drugačije riješiti epidemija. Ipak ima i onih zanimanja poput prijevoznika, pomoraca, ali i liječnika te zaposlenika u zdravstvenim ustanovama koji neće imati izbora jer neprimanje cjepiva za njih će značiti gubitak posla. Pa pomorci su posebna skupina koja isto tako trebala voditi računa na početku u donošenju odluka strategiji cijepljenja, jer oni putuju i nemaju niti mogućnost primiti drugu dozu na vrijeme ako se već ukrcaju na brod, a prvu su dobili i naravno njima nije vođeno računa i treba sada, a već je za neke kasno zapravo, hitno donijeti mjeru koja će njima omogućiti nesmetani rad da ne bi došli u problem da moraju otići sa posla. Apsolutno, jedno jedino
jedino, dati sve informacije građanima, dati sve informacije čiste, transparentne, sve upite treba odgovarati jer građani imaju 1000 upita, a ono što im se dogodi to je da nemaju gdje uputiti svoj upit. I onda zovu telefonski nas i traže informacije koje mi možda i ne možemo dati na točan način jer nismo za to odgovorni. Jednostavno treba otvoriti ruke prema građanima i pozvati ih na iskren način da zaista oni mogu osjetiti da je to cjepivo njima u korist, da će im olakšati život i da ćemo na taj način suzbiti širenje virusa, da to ne potraje još godinu dana, koliko su isto tako neke najave bile. Ako druge zemlje već vide nekakav napredak, onda zaista nema smisla da sumnjamo u nešto što je ipak prošlo puno kontrola i isto tako uvijek postoji ta jedna skepsa o nuspojama, ali vodi se o tome računa, pratimo i mi i naravno da je to ono što je najvažnije, da sve bude transparentno i da svak ima informacije koje mu trebaju i koje želi znati. Hrvatski zavod za javno zdravstvo tek sada je krenuo s promotivnom akcijom i to tako da liječnici javno primaju cjepivo protiv COVID-a. U udruzi za promicanje prava pacijenata smatraju kako je to premalo i prekasno. Pa o tome se trebalo voditi računa prije i trebalo je donijeti transparentan način prema građanima, prema pacijentima, da uopće ne bude sumnje. A ono što smo imali često u javnosti, imali smo kontradiktorne informacije, pa čak i stručnjaci koji su se javljali u medijima, prostor je bio vrlo širok, nije bio dovoljno strukturiran, dovoljno konstruktivan da bi iznio one najbolje informacije za pacijente. I naravno da je to stvorilo jednu konfuziju kod građana i gdje su mogli zaključivati sami, donositi nekakve odluke koje nisu najbolje za njih. I onda uz to, još ako nemaju povjerenje prema svom liječniku obiteljske medicine, onda zaista imamo veliki problem i to je ovo što se kod nas događa i nismo gledali primjer drugih zemalja koji su to jasno radile na transparentan način i dale povjerenje sigurnost svojim građanima da je toliki odaziv da uopće ne mogu stići procijepiti sve ljude koji su zainteresirani, a kod nas će se možda i dogoditi, nažalost, da propadne doze cjepiva. No, zadnje krajnje odluka je na pacijentu uz preporuke da je cjepivo korisno i dobro. Ako se određeni građani ne želi cijepiti, pacijent znači ne mora se cijepiti i ne može ga niko natjerati da se cijepi. Isto tako ne mogu se uvesti ni ograničenja o kretanju jer to nije sukladno ljudskim pravima. Sada se stvorio veliki problem. Cjepivo je naručeno. Sa jednom dozom treba se cijepiti 5 pacijenata odjednom, a doze koje stižu moraju se potrošiti u roku od 3 dana. S obzirom na sadašnji interes građana i rada resornih službi da ih se motivira, dosta novca građana moglo bi na ovaj način otići u vjetar. Blagdan je Sveta tri kralja, Bogojavljanje i Vodokršće, a Sveta tri kralja u kršćanskoj tradiciji koja ih naziva Gašpar, Melkior i Baltazar. Kraljevi su ili mudraci koji su se prema evanđelju došli pokloniti Isusu Kristu nakon rođenja u Betlehemu. U hrvatskoj tradicijskoj kulturi Sveta tri kralja označavaju svršetak božićnog vremena. Slavimo blagdan Sveta tri kralja ili drugim nazivom Bogojavljanje. Ali u narodu ima isto jedan naziv koji se zove Vodokršće. Pa tako već je postala tradicija da se ili na sama tri kralja ili uoči tri kralja blagoslivlja voda i sveta sol. Kada ljudi nose svojim kućama, evo, kada možda na taj način žele iskazati da Božji blagoslov žele donijeti u svoju kuću. A što slavimo na blagdan tri kralja? Svi dobro znamo, barem po jaslicama kada pravimo, da imamo i tri kralja u jaslice. Kada su se došli pokloniti malom Isusu i na taj način označiti da žele Isusa priznati Bogom, kada se žele pokloniti Bogu. Pater Jozo Čirko objasnio je i važnost ovog blagdana. Ono što je meni osobno najljepše u cijeloj ovoj priči ili u cijeloj ovoj sceni, kada su se došli kraljevi pokloniti Bogu, nisu ništa molili, samo su mu se poklonili. Evo, to je jedna lijepa možda poruka i nama. Naše često molitve su Bogu uvijek nekim prošnjama, uvijek je molba, molba, molba. Oni nisu ništa molili. Oni su se samo došli pokloniti. Evo možda da mi stavimo malo u svoje glave i u svoje srce da se prvenstveno trebamo pokloniti Bogu i priznati ga Boga. Evo, slavimo da je se Bog objavio čovjeku, a mi trebamo ispovjediti svoju vjeru da Isusa Krista priznajemo pravim Bogom i pravim čovjekom. No molbi u molitvama je posljednjih dana zasigurno sve više, zbog razornog potresa koji je pogodio Petrinju i okolna mjesta. Znaju često ljudi reći da se pomole Bogu i Bog uslišava njihove molbe.
A u nekim situacijama možemo mi, ako ćemo gledati Sveto pismo i iščitati Božje poruke nama ljudima, što Bog nama govori. Mi želimo samo govoriti Bogu, ali ne želimo često puta slušati što Bog nama govori. Može iz cijele ove situacije možda da malo promotrimo što to Bog nama želi s ovim reći. Dogodila se tragedija, možda je se mogla dogoditi još veća tragedija, da nije poginulo samo 7-8 ljudi, da je poginulo 700-800 ljudi. Ne znači da ti ljudi koji su poginuli da su bili grešniji od nas koji smo mi ostali. Ali evo kažem, i iz ovoga ja bih želio, ono što ja sebi želim reći jest da Bog možda nama šalje neku poruku, samo i mi trebamo osluhnuti, stat malo u tišini i oslušati što mi to Bog želi reći. Gašpar, Melchior i Baltazar, kraljevi su ili mudraci koji su se prema evanđelju došli pokloniti Isusu Kristu, no zanimljivo je kako njihova imena u Bibliji nisu napisana. Dobro, mi poznajemo u tradiciji imena tih kraljeva, a ako pisac evanđelja nije napisao imena tih kraljeva, očito nije smatrao bitnim njihova imena. Ono što je bitno u Svetom pismu jest da je se čovjek poklonio Bogu i Isusa priznao pravim Bogom i pravim čovjekom. Kako je se on zvao, Mate, Pere, Gašpar, Melchior ili kako god, to baš očito pisca Svetog pisma nije zanimalo, nego je bitna poruka da je se čovjek poklonio Bogu. Na današnji blagdan Sveta tri kralja većina obitelji raskitit će svoja božićna drvca. Kod nas katolika božićno vrijeme završava sa svetkovinom krštenja Gospodinova, a to je u nedjelju. Dakle, još se u nedjelju pjevaju božićne pjesme, još se u nedjelju čitaju božićna čitanja, evanđelje o Božiću, o Isusovu krštenju. Dakle, liturgijsko božićno vrijeme završava u nedjelju svetkovinom krštenja Isusova. Među hrvatskim katolicima razvio se i običaj blagoslivljanja vode na blagdan Bogojavljanja, kojim se blagoslivljaju kuće i obitelji. Tijekom blagdanskog razdoblja svi smo uživali u delicijama na trpezi, a s prvim danima siječnja počeli smo sjećati nadutost dok vaga pokazuje nekoliko kilograma viška. Pravo je to vrijeme za uhvatiti se u koštac s problemom pretjerane konzumacije kalorične i masne hrane koju trebamo zamijeniti zdravim i laganim obrocima. Pršut, sir, kolači, torte, meso, umaci. Neizostavni su dio koji blagdane čine onima što jesu. Nakon uživanja u blagdanskim delicijama uvijek se javlja isti problem. Osjećaj težine na želucu i nekoliko kilograma viška. Nutricionistica Iva Tokić otkrila je što bi trebalo konzumirati tijekom dana kako bi imali uravnoteženu prehranu i riješili se postblagdanskih problema. Kad kažemo treba jesti voće i povrće, svi to znaju, ali opet je nekako apstraktno, kao koliko voća i povrća, a što ćemo još jesti, kako to treba izgledati u danu. Zapravo preporuka je 5 porcija voća i povrća u danu. Jedna porcija 80 grama, što bi zapravo bila, ne znam, jedna salata i ne znam, 2-3 voćke. Tako da, ono, to je nekakav minimum voća i povrća u danu. Osim toga trebamo imati ugljikohidrate, dakle nekakve žitarice, trebamo imati proteine. Što raznovrsnije, što raznobojnije, to je zapravo onako kako bi trebali gledati na hranu. Rješenje ovih problema brojni vide u savjetima za detoksikaciju putem interneta. Sama riječ govori je nekakvo lučenje toksina. Dakle, ljudi su uvjereni da su tijekom blagdana nakupili nekakve toksine u tijelu koje sad trebaju izlučiti, međutim to i nije baš tako, zato što ako i imamo neke toksine u tijelu, zapravo naša jetra i bubrezi to mogu vrlo lako izlučiti. S obzirom da smo jeli tešku hranu sad za vrijeme blagdana, dobili koje kilo, svakako je preporučljivo jesti laganiju hranu, jesti više voća i povrća i onda iz tog aspekta onda možemo, znači, povećati unos voća i povrća. Ono što bih htjela još upozoriti, znači taj detoks ko nekakav koncept, to je nekakav način prehrane gdje se jede samo voće i povrće. To možda i nije najbolji izbor sada za vrijeme ovog postblagdanskog razdoblja, zato što na taj način idemo u ekstreme. Znači učimo sebe da ćemo ili jest jako puno ili ćemo biti na nekakvim voćnim sokovima i nećemo jesti skoro ništa. Tako da zapravo ja bih savjetovala da potražimo nekakav balans. Dakle, da jedemo sve, ali umjereno, izbalansirano, nutritivno, bogato, ono da uživamo, ali opet da ne pretjerujemo. Savjeti koje nije uputila stručna osoba mogu donijeti još veće probleme. Pa mislim da je zapravo ovaj siječanj najudarniji mjesec, možda siječanj i lipanj onako pred ljeto,
To su najudarniji mjeseci za nutricioniste, zato što ljudi tada najviše razmišljaju o svom zdravlju, sad su prošli blagdani, najeli su se svega i svačega, zasitili i sad žele nekakvu promjenu. Tako da ja sam uvijek za to da se ljudi obrate stručnjacima, jer na tržištu se može naći stvarno svašta i postoje razno razne dijete, režimi koji nisu baš najbolji za naše zdravlje. Tako da eto, ako želite nekakvu promjenu, onda bi bilo dobro da se posavjetujete s nekim koji stručan. Između ostalog, uvijek je važno naglasiti da je za zdravlje potrebno dovoljno unošenje tekućine u organizam. To je nešto na što dosta ljudi uopće ne pazi, zato što ne osjećaju žeđ. To što osoba ne osjeća žeđ zapravo ne znači da nije žedna. Dakle, trebamo unositi tekućinu. Dakle, preporuka je između nekih 6 i 8 čaša u danu. Ono što je najvažnije u postblagdanskom oporavku od prekomjernog unosa kalorične i masne hrane je odabir namirnica koje se koriste u pripremi jela. Mi imamo tu sreću da možemo birati ono što je stvarno prirodno, ono što ljudi koje mi poznajemo uzgajaju ili mi sami uzgajamo, dakle zbog toga je još i kvalitetnije. Voće i povrće sadrži nekad pesticide, toga smo svjesni, međutim to je sve onako sigurno, regulirano, ne može to nama štetiti ono direktno na zdravlje, ali svakako kad imamo opciju birat nešto što je sasvim domaće, onda bi bilo dobro birat takve proizvode. A domaće proizvode možemo pronaći na splitskim tržnicama. Znate šta je za zdravlje najbolje? Šta manje ležat, šta više radit i šta više zelenilo jest. A meso dva puta sedmično. Nedija jedan dan između, to je to. A riba je skupa za nas. A ja mislim da ne treba im to previše govoriti, da mogu to sve sami znati. Ja ako ne jedem jedan dan zelje, drugi sam dan luda. Uvijek je dobro uzima zdravo, samo ljudi nemaju para i onda oni kupuju svašta. Pretežno uvozna smeća kupuju. Bazar je pravi izbor za ovo zelje, a to bi trebalo uzimati sve ovo što je ekološki uzgojeno. I prodavači domaćih proizvoda udijelili su nekoliko savjeta vezanih za porijeklo proizvoda. Trebali bi kupovati sve vanjsko, naše, domaće, a ne ovo, na primjer, imate u dućanu, kupi pakovano. To je sve špricano duplo. I tako da kad otvorite osjećate da nije to normalno. Evo vidi se po ovim proizvodima gdje su spuži grizli, to u centrima nema, pogleda ovi rupic, to i gdje je spužna salat. Kupnjom ovih proizvoda ne brinemo se samo o vlastitom zdravlju, već pomažemo i domaće gospodarstvo. Siječanj je mjesec poznat po sniženjima, pa će se tako i ove godine potrošiti koja kuna više kako bi si kupili neke stvari koje ranije nismo sebi mogli priuštiti. Ujedno i sve češće kupujemo preko internet trgovina, a tu nas vrebaju mnoge zamke. Koliko smo upoznati s našim potrošačkim pravima, istražila je Nela Šarić. Popusti od 30 do 50 pa čak i do 70% ono je što najviše volimo vidjeti u izlozima dućana u siječnju. Ove godine se nije puno potrošilo na velike i organizirane božićne zabave i doček nove, pa smo uštedjeli koju kunu kako bismo sebe počastili na sniženjima. Ali upravo ta sniženja kriju brojne zamke. Pa postoje situacije da potrošači nisu upoznati znači sa svojim pravima, nisu upoznati nekad i sa procedurama, jel? Tako da dobro je naglasiti da potrošač, znači u slučaju da koristi svoje zakonsko pravo na jednostrani raskid ugovora u roku od 14 dana, trgovca mora znači pisanim putem u tom roku obavijestiti da raskida ugovor ili putem obrasca za jednostrani raskid ugovora ili bilo kakvom drugom pisanom nedvosmislenom izjavom da odustaje od takve kupovine. I znači poslati takvu pisanu izjavu na adresu trgovca znači u tom zakonskom roku od 14 dana. Najviše problema ipak možete imati pri internetskim kupovinama gdje se često ne dobije ono što se vidi na ekranu. Zato biste trebali dobro informirati gdje točno kupujete. Pa potrošač se prvenstveno može zaštititi na način da vodi brigu sa kojim trgovcima posluje i da, znači, da se potrudi da pronađe sigurne web stranice. Dakle, što se tiče sigurnosti web stranice, tu postoji nekoliko stvari koje potrošač može poduzeti. Dakle, prvenstveno tražiti se web stranice poznatih trgovina. Ako to već nije slučaj, tada treba, znači, ono što se kaže, pretražiti malo po internetu, proguglati o trgovcu, je li to trgovina koja već duže vrijeme posluje i kakva su neka iskustva korisnika. Također, neki od signala su
i na samoj web stranici, dakle, jesu li navedeni svi podaci o trgovini, dakle, adresa, sjedište, fiksni broj telefona, dakle, jesu li jasno navedeni uvjeti korištenja, uvjeti dostave, postoje li, znači, mogućnost plaćanja karticama. Ako već plaćate karticama i ostavljate svoje podatke na internetskim stranicama, bilo bi dobro da provjerite da li ta online trgovina posjeduje sigurnosni certifikat, te da li je ona zaštićena sigurnosnim protokolom. U tom slučaju na adresnoj traci preglednika će se pojaviti jedan mali lokot, jel, koji označava, znači, da je ta stranica enkriptirana, odnosno da je komunikacija enkriptirana i da je, recimo, plaćanje na takvoj stranici sigurno. Znači, to je još jedan od pokazatelja da se radi o pouzdanoj trgovini. Dakle, to su sve neki koraci koje bi potrošač mogao poduzeti da se zaštiti. U slučaju da dođe do prevare od registrirane pravne osobe, tada je najbolje da se odmah obratite Državnom inspektoratu, odjelu tržišne inspekcije. Podnijeti prijavu, oni su ovlašteni i nadležni da riješe takve sporove. U većini takvih slučajeva je kad kupujemo preko internetskih trgovina, ne dobivamo račun. Je li to u redu? Naravno da ne. Za svaku kupovinu mora se dobiti račun. Ponavljam, u slučaju da se to nije dogodilo, opet treba prijaviti na Državni inspektorat. Nažalost, potrošač je u većini slučajeva nezaštićen jer iako trgovac samo fiktivno smanji cijene, što se naziva nepoštena trgovačka praksa, onda se opet sve svodi na vašu prijavu Državnom inspektoratu. Ujedno, nemojte misliti da ćete uvijek dobiti svoj novac natrag ako nešto krivo kupite. Postoje različite situacije ovdje, znači postoji situacija u kojoj potrošač želi reklamirati neispravno robu sa nekakvim nedostatkom. U tom slučaju potrošač ima jednaka prava kao da je kupio robu u redovnoj prodaji. Dakle, reklamirati robu, dobiti, znači, ili povrat novca ili zamjenu za ispravan proizvod, odnosno otklanjanje nedostatka. Ukoliko potrošač želi vratiti ispravnu robu, tada zapravo trgovci nemaju zakonsku obvezu izvršiti niti zamjenu, niti povrat novca kada je roba kupljena na prodajnom mjestu, dakle u poslovnim prostorijama trgovca. Osim, naravno, u slučaju da trgovci svojim uvjetima poslovanja, dakle, nude povrat ili zamjenu robe u određenom roku i pod određenim uvjetima. Najčešće je to, znači, da proizvod nije korišten, da posjeduje svoju ambalažu i sve ostalo, da se može kao takav vratiti u prodaju. Znači, izuzetak je kupnja, naravno, putem interneta, odnosno daljinskim sredstvima komunikacije ili izvan poslovnih prostorija trgovca, kada potrošač, kao što znamo, ima 14 dana rok da se predomisli i da bez obrazloženja od trgovca zatraži povrat novca. Uživajte u sniženjima, ali kupujte pametno. A ako mislite da ste oštećeni, uvijek se možete javiti udruzi Potrošač koja će vam pomoći svojim savjetom. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima Mreže TV Split za danas. U nastavku programa slijedi vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!